Pekni slušatelji, nastavimo dalje proučavanje ovisnosti ili bolje reći slobode čovjeka. Jer nama treba sloboda, a sloboda je zdravlje, ovisnost je bolest. Ne vezanost samo, nego bolest. To je manjak nečega. Duhovnu dimenziju, rekao, trebamo dobro razlikovati od psihofizičke i moramo znati da tijelo i psiha nemaju slobode. Oni su slobodni. Slobodu ima samo duhovna dimenzija, čovjekova osobnost, njegova slobodna volja. I ona odlučuje, ona podiže ruku, podiže nogu i odlučuje kud će se krenuti, što će se misliti i na što će se i kako reagirati. Čovjek je slobodan. I zato čovjek kao takav, dakle, on može biti slobodan, iako izvana može izgledati kao da je ovisnik. I možete nekog čovjeka zatvoriti u zatvor zato što je razbojnik. Uzalud ćete ga i tući i tražiti od njega da se popravi. On će možda izvana izgledati kao da se popravio, a iznutra ćete vidjeti ne, on je ostao ono što je bio. Ili, kao u onom slučaju, kaže, kad je došao jedan za vrijeme Drugog svjetskog rata jedan oficir u kuću jednog Židova, onda mu je rekao u Poljskoj: imaš te brinuti za mene, dobro me hraniti, dobro me smjestiti i ta ćeš ostati na životu. Židov nije ništa rekao, ni riječi, šutio je i napravio sve što mu je ovaj časnik naredio. I tako se brinuo za njega godinu, dvije. Nakon toga časnik je od dobrog jela, dobrog spavanja, od ničega ništa ni radio, umro. Židov je izdio njegovo tijelo i sahranio ga. A onda krevet cijeli oprao, očistio, uredio, otvorio prozore i vrata i sve prezračio. Sve napravio novim. I onda zatvorio sve, uzdahnuo duboko i rekao: ne. Zamislite, poštovani slušatelji. Izvana psihofizički bi čovjek rekao: vidiš, on je ovisan. Od straha je on pristao na to. On nije mogao drugačije. Nije istina. On je iznutra bio itekako slobodan. Njegov ne je bio i on nije pristao na nacističko naređenje. U njemu je stanu bio sve drugačije. I zamislite lovca koji ide u lov i u šumi vidi u njem žbunu nešto se miče. On misli zec je i opali. Kad tamo vidi ubio čovjeka. Možete li takvog lovca zatvoriti i reći da je kriv? Možete li reći da je sagriješio? Možete reći da je on ubojica? Ne možete. On nikad ne bi ubio čovjeka. O ne, on to nije htio. On nikada ne bi pucao na čovjeka. On to ne bi nikad napravio. U njemu je dakle jedna unutarnja sloboda, dobrota i ljubavi. I on to nikada ne bi napravio. To što mu se dogodilo, to je psihofizička razina. Njegovo tijelo odmah reagiralo, njegova psiha je reagirala, ali to nije bio on. Vidite, sloboda je nešto sasvim drugo nego što mi mislimo. Sloboda je nešto sasvim drugo. Konačno, zar i naši sudovi ne rade također, opće ljudski mislim, ne rade također na toj razini. Ispituju je li čovjek bio kriv ili nije, je li mogao spriječiti to ili nije, je li htio ili nije. I koliko je strahovito važno. Dakle, sloboda je nešto što čovjeku nitko oduzeti ne može. Nutarnja sloboda, to je čovjek kao čovjek. Ali sad moramo paziti. Budući da je bitak dobar, onda sloboda postoji samo ukoliko je dobra. I zato što je sloboda? Sloboda je moć činiti dobro. Sloboda je moć misliti, govoriti, željeti samo ono što je pozitivno, što je čestito, istinito i dobro. I da kolega od sloboda ide u tom smjeru, ona je slobodna. Jer sloboda kad radi za dobrotu, onda ima prostore koje joj nitko ne može ograditi. Ona je neizmjerna, ona je neograničena. Zato moramo paziti, poštovani slušatelji. Sloboda nije u tome da čovjek može činiti dobro i zlo. Ne, to nije sloboda. To je ropstvo čovjekovo. To da čovjek može činiti zlo, to najprije čovjekova
ograničenost, ali to je čovjekova ranjenost još iz istočnog grijeha. Zato što je ranjen, on može biti navučen na zlo. Što to znači? Sveti Jakov to jako dobro obrađuje. On kaže, ono što nas vuče na zlo, na grijeh, što oduzima moju slobodu, to je najprije požuda. A šta je požuda? Požuda su nagoni u nama. To su čežnje da tjelesno, ne da dobijemo ovaj onaj užitak, ovaj ono zadovoljstvo i tako dalje, da budemo u letargiji, u ničemu, da ne radimo, da zapravo budemo, tako reći, obamrli. Požuda je dakle jedna sila u nama, jedna snaga koja nije ni dobra ni zla, koja može postati strast, strast koja zahtjeva da se zadovolji. I budući da je čovjekova sloboda ranjena, dakle, nije uništena do kraja, budući da je ona ranjena, zbog toga čovjek može pristati na požudu. I kaže sveti Jakov, kad čovjek pristane slobodno na požudu, tad je načinio grijeh. Jer slobodno pristati na zlo je grijeh. To je krivnja. Načinio krivicu, on je kriv. A kad to ispuni, kaže, kad to izvrši što je rekao, tad je načinio zlo. Tad se zapravo rodila smrt, kaže on. Tad je čovjek ušao u smrt. Tad je duhovno umro. Tad mu je sloboda uništena. Drugim riječima, sveti Jakov govori o tri koraka kad se radi o slobodi. Dakle, požuda nije samo nešto fizičko, poštovane. Ne tako. Spolnost naša nije samo nešto fizičko, još manje samo psihičko, nego je ona duhovno prvenstveno. To je život koji je unutra. I to je nešto sasvim drugačije. Prema tome, požuda može biti duhovne naravi također. A to znači da nas toliko duh napadne našu slobodu ranjenu. Toliko i napada, zavodi. Sjetimo se samo kako Isus u pustinji bio zavođen. Kao ga je htio đavo zavesti. Sjetimo se samo kako su prvi ljudi bili zavedeni. Sjetimo se kako su Izraelci bili u pustinji 40 godina. Jer su bili zavođeni neprestano. I sjetimo se da sve nas zavodi. Kaže sveti Jakov, zavodi nas naša požuda. I kad mi pristanemo na to, učinili smo grijeh. A onda kad to još načinimo što smo odlučili i na što smo pristali, onda smo mrtvi. Onda smo umrli. Jer grijeh rađa smrću. Dakle, drugim riječima, nagrada grijeha je smrt, kaže Sveto pismo. I zbog toga, dakle, što je ranjena naša sloboda i što je ta požuda toliko jaka, zato je Sveti Pavao toliko očajan da on sam kaže, kako to da mi se događa da ja želim dobro, a činim zlo? Zašto kad želim učiniti nešto što je dobro, zašto činim suprotno od toga? I ako ja to činim, kažu da to čini grijeh u meni. Dakle, požuda koja je sazrela do prihvaćanja. I sjetimo se još nečega da bismo ovo upotpunili cijelo pitanje ovisnosti. Isus kaže, tko čini grijeh, rob je grijeha. Biti rob znači izgubiti slobodu. Izgubiti ju. Ne vezati slobodu uz neku drogu. Ne, krivo mislimo. Na duhovnoj razini je to sve drugačije, poštovani slušatelji. Mi možemo ostati na psihofizičkoj razini i govoriti o ovisnostima u ovom smislu kako je do sad bilo. Ali ako smo na duhovnoj razini, mi to ne možemo, jer to sasvim drugo. A ovisnost zapravo ima svoj izvor i svoj uzrok na duhovnoj razini. I nigdje drugdje. Jer sloboda je duhovna stvarnost. Prema tome, slobode nema na psihofizičkoj razini. I zato ju ne možemo tamo ni zadobiti, ne možemo tamo zapravo razriješiti pitanje ovisnosti. Možemo samo na duhovnoj razini. Ako je istina to, a je očito kad Isus kaže da tko čini grijeh, rob je grijeha. A sveti Ivan kaže, tko kaže da bez grijeha lažac je, znači svi griješimo, to onda znači da smo zapravo svi ovisnici. To znači da smo svi izgubili slobodu. I to je ono zapravo što je Boga navelo na plač i suze i sućut, da je svog vlastitog sina dao i rekao mu, idi umri za ove moje jadne ljude.
i da Isus došao da umre za tebe i za mene i za sve nas. To znači, ono što kaže sveti Pavao u poslanici Rimljanima, početak 8. poglavlja, hvala Bogu po Isusu Kristu, gospodinu našem. Ono što je bilo nemoguće čovjeku, nemoguće zakonu, dakle, nemoguće nikakvim vježbama, pazite, od ovisnosti, nemoguće nikakvim vježbama razriješiti. Ne postoje nikakve razumski, ne znam kakvi dokazi i argumenti da ti ovisnika oslobodiš. Ne možeš, možeš ga napraviti do abstinencije, ali ne možeš ga osloboditi, izliječiti, shvatite. Ono što nije mogao zakon, što ne mogu vježbe, što ne može ništa, načinio Isus Krist. Prema tome, sloboda i Isus Krist je jedno te isto. On je moja sloboda. Za slobodu mi je Krist oslobodio, kaže Pavao. Ako je to tako, onda vidimo kako zapravo ovisnost postaje daleko ozbiljnije pitanje nego li ga mi tretiramo. Mi si umišljamo kako naši mladi sad uzimaju drogu i sad je to opasno, kako su dileri sve bogatiji, ima i sve više, kako se čak dopušta, dakle, i slobodna prodaja lakih droga, kako postoje, ne znam, i razne ustanove koje pokušavaju liječiti droge, postoje zajednice različite koje liječe. Imamo krivo. Ne spoznajemo, dakle, još uvijek što je to zapravo, što je to zapravo ovisnost. To su sve navezanosti. Jer svi ti ljudi koji su ovisnici pali su na razinu psihofizičku i tu raste samo navezanost. Od te navezanosti možeš ga za neko vrijeme osloboditi. Možeš samog sebe za neko vrijeme osloboditi. Ali dati čovjeku slobodu, to je nešto sasvim drugo. Prema tome je, dakle, pitanje zapravo oslobađanja od droge, od svakog ovisništva i igrica i raznih igara, dakle, na sreću i seksa i alkohola i cigareta, to je nešto sasvim ozbiljnije pitanje koje treba na jednoj drugoj razini rješavati i vidjeti. To je nešto sasvim drugo. I sasvim je jasno još nešto drugo, poštovani slušatelji, a to je da zapravo je nemoguće, ako se ne rodimo iz vode i duha, nemoguće postati pobjednik nad drogom. Jer pazite, bit duha je sloboda. Prema tome, ako je čovjekov duh po grijehu izgubio slobodu, jer tko čini grijeh, robi je grijeha, kaže Isus, onda meni sloboda može doći samo od Duha Svetoga. Zato morate dobro razlikovati dvije antropologije. Jedna je filozofska antropologija na kojoj gradimo i hagioterapiju. I na njoj antropološku medicinu. Dakle, filozofska antropologija. A druga je teološka antropologija. Dok filozofska antropologija istražuje čovjekovu duhovnu dušu, dakle, čovjekov duh i njegove ranjenosti, njezine, dakle, bolesti, dotle teološka antropologija proučava duhovnost koju Duh Sveti stvara u vjernicima, osobito u krštenima. Dakle, postaje nam jasno, ako Duh Sveti ne pomogne, ne možemo se izvući, jer Duh Sveti je duh istine, a istina je Isus. Isus je duh sveta, sveti se na neki način jedno. I bez njegove pobjede mi ne možemo. To znači da se mora još nešto dogoditi u nama da bismo mogli ljude oslobađati i da tu crkva zapravo ima jednu svoju ulogu koju uopće nije shvatila ni prihvatila. Jer ako mi imamo 5 milijardi ljudi koji nisu kršteni, koji znači nemaju teološku antropologiju, jer nisu primili krštenje i prema tome Duha Svetoga da bi postali hramovi Duha Svetoga, no, onda kršćani su pozvani pomagati čitavom svijetu i svakom čovjeku da upravo može oslobađati sebe i druge. Tada dolazimo, dakle, do jednog problema o kojem smo već govorili, a to je ovo. Sjetimo se da kao što postoji bitak, to je apsolutno postojanje, to je svemogući stvoritelj, on je bitak kao osoba, tako postoji ljudski bitak. Ljudski bitak, opet, to nije nešto, nego netko, to smo mi ljudi, u svakome od nas. I svako od nas živi iz toga bitka, ljudskog bitka, zove se to ljudska narav. I svaki čovjek, svih 7 milijardi ljudi imaju narav, istu narav, ljudi,
Ljudi su. I to ljudsko naravno mi izražavamo jednom riječju kad kažemo to na duhovnoj razini, čovjek. I svatko razumije tko je čovjek. I to je ta duhovna razina. I kad hoćemo to ispitivati na razumskoj, racionalnoj razini, više ne znamo tko je čovjek. Preto već tu razlikujemo duhovnu i ovu drugu razinu. Ali sad dalje. Ta razina čovjeko-ljudski bitak, ljudska narav, ona je bila ropska. Ali je utjelovljenjem Isusa Krista, Sina Božega, sam Bog ušao u ljudsku narav. I od tada je Isus koji je bio samo Bog, postao i čovjekom. On je Bogo čovjek. Kako se to njemu dogodilo? Tako da je po Duhu Svetom bio začet u ovu ljudsku narav, u blaženoj djevici. I da se rodio, dakle, u našoj naravi ljudskoj. I tako postao čovjekom. I tako je sa svakim od nas prisutan i tu. Šta se sad treba, šta želim reći, šta se treba dogoditi zapravo, poštovani slušatelji, da bismo uopće mogli raditi protiv droge? Treba se dogoditi nešto drugo. Mi se moramo roditi. Isus se kao Bog rodio da bude čovjek. Ja i ti se moramo kao čovjek roditi da postanemo Bog. Evo, tu je taj cijeli problem. U trećem poglavlju Ivanova evanđelja stoji tako jasno. Tko se ne rodi od duha, od vode i duha, ne može ući u kraljevstvo nebesko. Tko se ne rodi iz vode, tko se ne rodi ozgor, ne može vidjeti kraljevstva Božjega. A šta je kraljevstvo Božje? To je ta sloboda. To je prostor u kojem više nema patnje, boli, smrti. Nema ovisnosti, nema grijeha, nema zla, nema đavla, nema pakla. Kraljevstvo Bože to je biti dionik božanske naravi. Dakle, ako je božanska narav po Isusu Kristu ušla u našu ljudsku narav, to znači da u svakome od nas, svaki čovjek ima dostupnost do te naravi, kaže nam koncil. Gaudium et spes broj 22. Svaki čovjek, Isus se sa svakim čovjekom povezao, kaže Ivan Pavao II. Prema tome, mi bismo se trebali sada roditi u tu narav, kao što se Isus rodi u našu. On je donio tu narav, treba se u njoj roditi. Kad kaže Isus, a kako? Onda on kaže, iz vode i duha. Mi kršćani smo već rođeni iz vode, to je krštenje. A sad bi se trebalo iz duha roditi. I kako se to Isus rodio? Isto tako, iz čovjeka, iz djevice Marije i duha. Duh Sveti je osjenio nju. Tako da je ona rekla, neka mi bude po tvojoj riječi. Drugim riječima, Duh Sveti može ući u tvoje biće. Duh Sveti te može preporoditi za kraljevstvo Bože. Može te osposobiti da ti možeš pomoći onima koji su ovisnici, koji su dakle razorili svoju slobodu. Možeš im pomoći kad ti se rodiš. I tada imaš sasvim druge sposobnosti. Jer govoriti racionalno, razumski, argumentirano jednom ovisniku o bilo čemu, to ne dira ništa, najmanje njegovo srce, a u srcu je on ranjen. Govoriti međutim iz tog duha, iz tog iskustva da si nanovo rođen, da si ti netko drugi, on to čuje i u njemu se budi ta strašna sila. Pokušajmo ovdje zastati opet, poštovani slušatelji, pogledati jesmo li mi rođeni iz duha. Iz vode jesmo, a iz duha? I zašto čekamo? To znači da smo još, da je crkva naša trudna nama i da tek poneki svetac poput blaženog Alojzija Stepinca i drugih uđe u to, a mi